Na vovtorog posla Švižoho rana prezdenj budze slunečno i veljo cepljejše jak punzelog. Minimalna temperatura budze od 4 pod 9 stupnji, a maksimalna dnjova od 21 u Suboticiji i Kikindi po 23 na zahodu Bački i Srimu. Na stredu budze prevažno slunečno i išče s kus hmarami po poladnju. Minimalna temperatura budze od 8 pod 9, a najviša dnjova od 22 po 24 stupnji. Na štvartog budze ceplo, u veljih mestog vece jak 25 stupnji, a dakde u centralnoj Srbiji i po 28 stupnji. Po na siveru i zahodu Srbiji možljivi lokalni kratkotirvaci za s hirmenjom. Na pijatog i sobotu budze švižo s častim dižđom. Na njedzelju še hvilja zljepša, ta perši dva dnji maja bude slunečno i ceplješe so s temperaturami kolo 20 stupnji.